Danas smo s Marinom, direktorom tvrtke Nung i danas ćemo pričati o brendu Nung. Pa evo, zamolila bih vas da nam se predstavite i kažete prvo nešto osnovno o Nipu. Hvala vam na pozivu. Tvrtka Nung je mlada tvrtka koja dolazi iz Žakova. Posluje unutar grupacije Ancona Grupe. To nam je najveća tvrtka unutar grupacije. Broj 180 zaposlenih a danas smo tu zbog tvrtke Nung. Tvrtka posluje 5 godina, 2018. je uh, osnovana, broji trenutno 10 zaposlenih i izvozi uh, svoje proizvode na skoro sve kontinente na svijetu. Uh, najveća baza uh, naših kupaca nam je trenutno Francuska i Izrael. Uh, pored toga izvozimo naše proizvode u Australiju, Veliku Britaniju, uh, Srbiju, Njemačku, o, i sad smo u završnim pregovorima za a, skandinavsko tržište i za tržište Poljske i Češke. E, Nešto o Nunku i o našim počecima. Zapravo ideja a, najveće tvrtke unutar a, grupacije Ankone je bila da ima posebnu tvrtku koja bi se bavila proizvodnjom dizajnerskog namješta. 2018. godine tvrtka Ancona Grupa a, ide na sajam Salone del Nobile u Italiji sa svojom linijom kuhinja koja se zvala Moon. I a, prvi proizvod koji je zapravo dizajniran je a, stolica COT, barska. I nakon tog sajma, kada smo čuli jako, jako pozitivne komentare, odlučili smo se ići u proizvodnju. A, angažirali smo Nikolu Radekovića, našeg generalnog art. direktora, koji je a, dobivao na dnevnoj bazi ponude a, i tražio balkanske dizajnere koji će dizajnirati po jedan proizvod u našoj kolekciji. Nakon što ih je on odobrio, mi s tima prodaje isto damo svoje mišljenje i ako to prođe, ako smatramo da to ima nišu na tržištu, idemo u realizaciju tog posla. I danas te obrojimo nekakvih 15 proizvoda u, u našem proizvodnom asortimanu, a, a razni a, a, dizajneri nam dolaze sa područja a, biša države Jugoslavije. Tako da je to ideja a, naše tvrtke. Dobro, a to bome imate širok spektar i, i povijesti u malo vremena. A jel nam možete reći na koji način birate boje i materijale Izgleda dosta suvremeno i dosta prihvatljivo pogotovo mlađoj publici, pa ako možete konkretno nam reći o nekakvom targetu uh, koji su vam ciljena skupina i je li to povezano sa materijalima i bojama koje trebate imate u modelju? Znači ideja Nunka je, uh, pored toga što je dizajnerski namještaj, da uh, nije uh, cilj imati custom made proizvodnju imamo jako širok spektar a, kanina kože, radimo isključivo sa pravom kožom i a, proizvodi što se tiče odabira drveta, imamo hrast, Slavonski hrast koji je najpopularnije drvo a, a, na cijelom svijetu i pored toga a, drugi odabir drveta je američki orah. To su te dvije kategorije. A, cijela priča Nunka je zapravo bazirana a, na Uh, temi Hrvatske, temi Slavonije, temi uh, prirodnih materijala. Uh, Nunk je latinski naziv koji uh, znači sada, u ovom trenutku. A recimo svi naši proizvodi iz naše širokog asortimana su uh, iz staroslavonskog riječnika, poput tarabe, cota, uh, Evo recimo jedna interesantna stvar, još malo će uh, premijera naše prve uh, garniture koja će se zvat Sečija, i tako nekakve stvari. Zapravo je ideja bila da iz staroslavonskog riječnika koristimo staroslavonske nazive, međutim tu ima dosta i turcizama, ali to je sve povezano sa našom pričom. Evo to je recimo ideja. Ok, a možete se sada svrnuti na konkretno boje koje su dosta u paleti nekakvih pastelnih trenutno. Tako je. Jel nam možete o tome reći više? Kažem, uh, imamo jako širok uh, izbor boja različitih NCS-ova da bi kupcu odnosno potencijalnom investitoru ili arhitektu omogućili uh, milijon kombinacija. To je zapravo bila, bila ideja tako širokog izbora boja. Uh, Ops, trenutno, uh, koliko znam imate uh, širok spektar dizajnera različitih Uh, možemo reći, vrsta različitih opredjeljenja. Uh, ko koordinira to sve skupa i na, na koji način usklađujete uh, razne, možemo reći, ukuse i različite preference različitih dizajnera? Uh, ovako, kao što sam spomenuo na početku, naš generalni direktor, uh, art direktor Nikola Reteljković, uh, je glavna osoba koja daje zeleno svjetlo da se uh, nekakav dizajner uzme u ozbiljnije razmatranje jer kako to funkcionira. Mi na dnevnoj bazi dobivamo a, prezentacije a, od različitih dizajnera od njihovih proizvoda koje Nikola prvo pregleda da svoje mišljenje. Mi iz a, tima prodaje damo svoje mišljenje i ako odlučimo se za tog dizajnera idemo u pregovore. Nakon završenih pregovora, razvoj jednog proizvoda traje od 6 mjeseci do godinu dana. Tako da je to jako ozbiljna stvar i nakon toga taj proizvod se pušta na tržište i taj proizvod je onda spreman u cjenovniku i u katalogu da se, da se proda. Dakle, e, nunk radi na, na principu odabira a, dizajnera koji su recimo još nisu plasirani na tržište, a, nego surađuju s vama na način da, da vam šalju nekakve ideje, a, Jel to znači da uključujete i mlađe generacije, i studente, i ljude koji još nisu profilirani dizajneri? Apsolutno da da. Znači evo sad bih iskoristio uh, ovaj trenutak da najavim jedan veliki event koji radimo u Beogradu. Znači poslije Beogradskog sajma, u suradnji sa Mikserom, uh, na čelu sa Majom Lalić, uh, i naravno sa Nikolom Radeljkovićem organiziramo veliki event za a, arhitekte sa područja a, cijelog Balkana i za produkt dizajnere gdje će a, svoje proizvode a, slati a, na e-mail adresu od miksera gdje će se ti proizvodi pregledavati ili tako a, i na kraju će se proglasiti pobjednik koji će imati priliku surađivati sa tvrtkom 0 tako da je to sigurno zanimljiva a, pozivnica za sve mlade balkanske dizajnere kako bi mogli uputiti svoj proizvod, svoj prijedlog proizvoda a, na sajam u, u, u Beogradu, odnosno taj event sa, sa mikserom i nakon toga će se raditi odabir najboljih proizvoda i kažu koga se proglasi kao najboljim mladim dizajnerom, odnosno najboljim a, proizvod, on će imati priliku raditi sa, sa, sa brendom, odnosno sa tvrtkom Ok, a, puno vam hvala. A, mislim da smo sad iscrpili ove a, konkretne generalne informacije, a naravno svako se može javiti vama za... Apsolutno da da, a, surađujemo jako puno sa hrvatskim arhitektima, sa, sa arhitektima sa područja a, cijele Jugoslavije, a, jako puno u van, želja nam je još više raditi Hrvatsku i, i regiju, tako da, da evo kažem, Vlad smo brand, mislim da imamo savršene proizvode, savršenu kvalitetu, savršenu priču, jako puno vremena novca, truda i ljubav je uloženo u sve to. Nažalost, malo nas je korona u našim počecima zaostavila u tom naumu, ali sada smo, sada smo spremni izašli smo na tržište, imamo jako, jako puno ugovorenog posla. Do kraja godine smo gotovi. Evo, recimo jedna ekskluziva dogovorili smo potpisivanje ugovora a, prvog hotela u francuskoj u parizu a, dobili smo projekt opremanja ureda tvrtke dior tako da da, da jako jako puno radimo imamo velikih izazova sa pronalaskom adekvatne radne snage a, pro, proširujemo o, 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 broj zaposlenika radimo jako puno razgovora kažem a, više nema Stolara na tržištu nema, Jasno. tapetara nema, šivača nema, lakirera, tako da to nam je onako e, veliki uteg. Međutim, vjerujemo u, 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 u hrvatsku radnu snagu, edicirat ćemo mlade ljude, dati sve oseb, od sebe da, da, da ti ljudi ostanu u Hrvatskoj, da, da se zapošljavaju u našim tvrtkama, odnosno u našoj tvrtci i da im pružimo sve što im je potrebno za, za iznimno ta života. Eto, hvala vam puno i znači nunke nova novi hrvatski brend koji tek kreće u pobjede. Absolutno, da. da. Hvala vam još jednom na pod. Vi